Poštovani gledatelji, dobar večer u emisiji 1 na 1. S nama je večeras pročelnik Upravnog odjela za obrazovanje, šport, socijalnu skrb i civilno društvo, gospodin Đivo Brčić. Dobar večer. Dobar večer i vama. Evo, jedna jako duga titula. Vi ste na novoj poziciji, evo tako odnedavno. Kako se osjećate kao novi pročelnik? Da, točno. Evo, skoro nepunih 5 mjeseci sam na toj dužnosti i zadovoljstvo je biti na to dužnosti, biti na čelu jednog upravnog odjela grada Dubrovnika. Prije svega čast je biti dio te priče, a onda svakako s time dolazi i odgovornost koja je izuzetno velika. Svjestan sam toga i evo zaista se nadam da ću uspjeti opravdati ukazano mi povjerenje i da ću zaista maksimalno raditi na dobrobit grada i naših sugrađana. Dobro, vi ste došli na poziciju čovjeka koji je, odnosno naslijedili ste jedno mjesto, pročelnik prije vas je bio tu jedan jako dugi niz godina. Je li vam zato jedan malo veći pritisak? Pa možda djelomično i zbog toga. Naravno da je teško doći nakon jedne ere koja je trajala 23 godine. Ja bih ovom prilikom svakako želio zahvaliti mom sadašnjem zamjeniku, gosparu Katičiću, na svemu onome što je u proteklom vremenu radio za grad i za naše sugrađane. Naravno, zahvalio bih i svim djelatnicima u Upravnom odjelu za obrazovanje, šport, socijalnu skrb i civilno društvo. Bez njihovog predanog rada bilo bi zaista, zaista teško. Zapravo, mislim da bi bilo gotovo i nemoguće. Naravno, kao što sam rekao, teško je doći nakon 23 godine. Doslovce radi se o obiteljskim okolnostima, da tako kažem. Dakle, ljudi svi u odjelu su zapravo te 23 godine zajedno sa gosparom Katičićem i nije lako. Ali, evo, u posljednjih 17 godina 7 puta sam mijenjao radno mjesto, pa mi onda to nekako i nije bio preveliki problem. Mislim da i ljudi u odjelu zapravo su se sad već naviknuli i da zaista dobro surađujemo. U zapadnoj Europi bi rekli da vam to nikako nije dobra ideja, da tako često mijenjate poslove. Nije vam teška prilagodba, dakle, u različite sredine? Pa nije, meni je to izazov i to je zapravo energija koja me vuče naprijed za dat maksimum sebe. Na taj način testiram i svoje, da tako kažem, gornje i donje granice i moram biti iskren da, evo, 2009. kad sam iz osnovne škole Slano, gdje sam bio profesor engleskog i njemačkog jezika, otišao u osnovnu školu u Primorju u Smokovljanima, da sam puno toga promijenio u svom svakodnevnom ponašanju i načinu ophođenja s ljudima i radu s ljudima. Testirao sam jako dobro svoje one donje granice, granice tolerancije, ali isto tako i one gornje granice. I zapravo na neki način sam sebe dobro iskalio u svim onim, da tako kažem, turbulentnim situacijama, tako da zapravo ta česta promjena mi je i pomogla i ovaj put, jer zapravo takve promjene koje su zaista velike iziskuju čovjeka maksimalni angažman i to jest zapravo tako. Evo, rekli ste sami, radili ste s djecom zapravo dugi niz godina, sad ste se zasjetili malo tog rada pa ste prešli u administraciju, svojevrsnu administraciju, ako smijemo to tako reći. Pa ne bih rekao da sam se zasjetio, ja cijelo vrijeme zapravo radim s djecom i s mladima. Trenutno sam vanjski suradnik 2015. godine, sam vanjski suradnik sveučilišta u Dubrovniku za nastavu engleskog i njemačkog jezika. Imam dvije studijske grupe, na drugoj godini hotelijerstva, restoraterstva i gastronomije i jednu studijsku grupu na medijima, njemački jezik. Tako da sam ja praktički stalno u nastavnom procesu i to je zaista jedna priča koje bi mi se bilo teško odreći. Ja volim, zaista volim raditi s djecom i kao što sam rekao u našem razgovoru, kao pripremu za ovaj razgovor, zaista činjenica da sudjelujete u kreiranju mladog
bića i njegove izgradnje je nešto zaista fascinantno. Dobro, spomenut ćemo to da, evo, nekako ste i vi to spomenuli, dakle, ravnatelj umjetničke škole, osnovne škole su tu također, profesor ste engleskog, njemačkog i književnosti. Pa dobro, to je nekako sve skupa ovako svestrano. Niste se mogli odlučiti između glazbe i jezika ili što je bilo posrijed? Pa bilo je nekoliko situacija, životnih situacija koje su nekako usmjerile moj budući put prema jezicima. Ja sam od uvijek jezike jako, jako volio i od uvijek su mi dobro išli. Paralelno s time i glazba mi je jako dobro išla. Moj pokojni otac je bio profesor gitare na muzičkoj školi, današnjoj umjetničkoj školi Luke Sorkočevića. I generacije poznatih gitarista iz Dubrovnika su zapravo bile odgojene u njegovoj klasi. I tako je to i išlo negdje do drugog srednje, kad je kao mladi profesor s akademije došao kolega Frano Matušić, koji je onda preuzeo mene i kolegu Srđana Berdovića i onda smo krenuli sa novim idejama, svježim idejama sa Muzičke akademije u Zagrebu. I tu sam imao jedan težak lom desne ruke, koji je dosta stvorio problema. Dan danas imam određene, ajmo tako to reći, poteškoće koje su posljedica zapravo tog loma i nekako je to u tom svom događanju. Pokojni otac je nekako sugerirao da bi možda bilo dobro da ipak razmislim o jezicima i ja sam zaista jako dobro promislio svemu i na koncu se odlučio sa studiji jezika, međutim glazba je gitara je tako, i ona je neminovni dio mog života svakodnevno i evo i dan danas imam nekoliko đaka koje podučavam gitaru, isto tako sa svojim prijateljem Josipom Pendom sviramo. Tako da, zapravo znamo da niste još ostavili to sviranje gitare, jer u medijima su osvanule fotografije vaših noktiju, ovako nešto znamenito. Dakle, niste ni to promijenili kad ste došli na mjesto pročelnika. Nisam, ne vidim razloga za to. Ljudi ili će razumjeti ili neće razumjeti. Opterećiva se time, hoće li netko to razumjeti, bilo bi zaista suludo. Dobro, evo kad smo otvorili već tu nekako glazbenu priču, dakle umjetnička škola nekad je vrvila djecom, danas je nešto manje djece, je li mislite vi da je nešto manji interes mladih za klasičnu glazbu? Pa jest, točno je. Tamo negdje 90. godina bilo je otprilike 950 djece u muzičkoj školi. Tada još nismo imali plesni odjel pri školi, nije bio niti slikarsko-dizajnerski odjel pri školi. Bili su neki drugi, tako kažem, neki drugi uvjeti na snazi. Gledajte, generalno je manji broj djece. Dakle, mi svake godine zapravo svjedočimo da je sve manji broj novorođene djece i onda normalno posljedično je manji broj djece koja se odlučuju za glazbeno naobrazovanje, ali generalno, vrlo je nestalna situacija u smislu da pojedini generacijama imate malo veći interes, veći odziv, onda opet vam se dogode malo lošije godine. Nas se dogodi 2-3 opet tako nekako zaredom da nema kandidata koji bi bili voljni nastaviti svoje glazbeno obrazovanje. Tako da zapravo je to onako vrlo relativno od godine do godine. Istina je da zadnjih par godina imamo određenu stagnaciju koja je, kao što sam rekao, posljedica raznih trendova koji su u društvu, ali zapravo ugled koji umjetnička škola ima u gradu Dubrovniku i šire je još uvijek na visokoj razini, tako da mislim po tom pitanju zaista možemo biti zadovoljni, sretni i svima nam je zapravo na ponos. Jeste li se vi dok ste bili ravnatelj na neki način promovirali možda kako bi što više ljudi došlo u školu, što više djece svakako? Pa trudili smo se svake godine, dakle imali smo i na našem baletnom odjelu imali smo i predstave za osnovne škole, za,
za dječje vrtiće. Imali smo i koncerte gdje smo pozivali dječje vrtiće i učenike osnovnih škola da dolaze, da što više zapravo pohađaju našu školu, jer glazbeno obrazovanje je nešto što čovjeka zaista oplemenjuje i diže ga na jednu novu razinu. I vi ste bili učenica naše škole, što više ponesan, i moja učenica jednu godinu. Znate sami koliko vam to danas zapravo znači. Možda toga niste bili onda niti svjesni, ali zapravo to je stvarno jedna nova dimenzija koja čovjeka zaista oplemenjuje i u tom smislu je nešto predivno i preporučio bih naravno svakom. Razgovarala sam nedavno s jednim mladim, ne kažem da vi niste mladi, ali s jednim iz novije generacije, također profesorom gitare, i kaže kako ne možemo govoriti možda o interesu djece, već o kvaliteti njihovog znanja, odnosno da su djeca jednostavno preopterećena različitim aktivnostima. E sad, je li to jedan od problema tog modernijeg doba, novih generacija, da jednostavno djeca nemaju vremena ni za vježba gitaru, jer moraju vježbati svaki dan, to znam, da bi dobili dobre ocjene i na ispitima, ali da bi to usavršili, to znanje? Ma da, puno je zapravo remetilačkih faktora u današnjem društvu, od silnih ekrana kojima smo okruženi i koji nam svima zapravo oduzimaju vrijeme. Mislim da niti djeca tu nisu isključena, dapače oni su, rekao bih, najranjivija skupina, jer su oni zapravo generacija ta mobilnih aplikacija i svih mogućih tehnoloških čuda. Ali mislim da je dovoljno zapravo pogledati kad negdje sjednete u nekakav kafić, kad vidite zapravo koliko ljudi su stalno na tim mobilnim aparatima, koliko pregledavaju, ne znam, internet i razne mreže i tako dalje. To zapravo svima nam oduzima vrijeme, tu naravno i na sebe mislim, jer isto tako sigurno nije situacija sad ista kao unatrag par godina, možda 15-20, kad još nismo imali mobitele, kad smo imali puno više slobodnog vremena. Istina je da djeca idu na jako puno izvanškolskih aktivnosti. Istina je isto tako da su školski kurikuli, odnosno nastavni planovi i programi, da su dosta opsežni i da to djeci stvara probleme. Tako da zapravo više razloga za to, i činjenica je zapravo da se svi skupa moramo potruditi, poraditi na tome, jer to je nešto što cijeloj populaciji zapravo prijeti. Zapravo već je tu, a meni se čini da mi nekako nismo spremni za to. Odnosno, danas je to nekako zateklo i obuzelo svih, tako da teško se možemo odhrvati. To mi ne kažem da treba odbaciti tehnologiju, naravno, ali onog trenutka kad tehnologija upravlja nama, mislim da zapravo davno već alarm počeo zvoniti da trebamo nešto u našem ponašanju promijeniti. Da, jedna ovisnost svakako modernog doba. Na mjestu ravnatelja naslijedio vas je Slobodan Begić. Jeste li mu dali koji kvalitetan savjet? Pa mislim da nije bilo potrebe. Slobodan je dugogodišnji djelatnik škole, jako dobro poznaje situaciju cijelu. Dapače, Slobodan je bio moj prijedlog kad smo bili u onom vremenu, nazovimo to tranzicije, dakle kad sam bio znači on je bio voditelj dužnosti i bio je moj prijedlog i molio sam tada nastavničko vijeće da ga svakako podrže, jer mislim da je to dobar izbor. Naravno, kao i meni sad na novoj dužnosti, njemu treba vremena za prilagodbu, a to je čovjek koji je dugi niz godina bio djelatnik Dubrovačkog simfonijskog orkestra i dan danas surađuje sa simfonijskim orkestrom. Kao što sam rekao, 2008. čini mi se je djelatnik škole. Znači, evo, već punih 10 godina jako dobro pozna prilike, uvjete u kojima škola radi, tako da mislim da mu nije trebao nikakav poseban savjet. Jedino što sam mu zapravo rekao, da mu treba puno strpljenja, jer to radi se zaista o velikoj školi. Ljudi često ostanu zatečeni kad im kažemo o kojem broju djece se radi. Dakle, mi sad pričamo skoro 700 učenika u umjetničkoj školi. I sad puno ih se pita, pa kako, gdje su ta djeca? Dakle, mi imamo i pripremne
pripremne programe, točnije dva razreda, dječji glazbeni kutić, pripremno početni tečaj. Onda imamo osnovnu glazbenu školu, pa srednju pripremnu školu, dvije godine pa srednju školu. Potem. Imamo naš dislocirani odjel u Cavtatu. Do 1. rujna 2012. smo imali područni odjel u Korčuli, gradu Korčuli, u osnovnoj školi Petra Kanavelića. Imamo dakle naš srednjoškolski program slikarski dizajner, dakle to imamo pripremnu baletnu školu, dva razreda pripremni, prvi pripremni, četiri razreda osnovne baletne škole. Prošle godine negdje pred ljeto sam započeo intenzivne pripreme, bio razmišljajući o tome da se nadopuni dakle program i da imamo program dramski umjetnik u srednjoj školi. Mislim da je to u Dubrovniku gradu, bi to svakako bilo potrebno. Je, tako je, i mislim sva sreća da ljudi s kojima sam tad pripremao su zaista bili spremni. Prije svega želim zahvaliti Gosparu Lahniću, ravnatelju kazališta Marina Držića, koji mi je bio jako velika pomoć. Naravno Gosparu Sršanu, profesoru na Akademiji dramskih umjetnosti koji je se zaista maksimalno angažirao u tome. Zatim profesoru Kruščiću koji radi na Pedagoškoj akademiji u Zagrebu, koji je već dugi niz godina vodi dramski studio u Varaždinu i koji je isto tako sve svoje kapacitete zapravo stavio u službu škole, da tako kažem. I evo, ja se zaista nadam da će kolega Slobodan nastaviti na tom tragu. To je puno posla, tu je dakle pripremanje cjelokupnih predmetnih kurikula, nastavnog plana i programa. Biće zainteresiranih za takvo nešto? Naravno, pa mislim da će biti velika zainteresiranost, jer upravo djeca, odnosno roditelji potencijalnih učenika su bili ti koji su inicirali razgovor o tome. Tu je i kolega, naravno, Tonko Nodilo, koji je isto tako već to spominjao kao jednu od opcija dugi niz godina. Ali naravno, kao i u svemu, treba određena kritična masa da bi se, da tako kažem, da bi se stvorilo nešto novo. To bi zaista Dubrovniku puno pomoglo, tim više što Dubrovnik ima kazalište. Ti mladi ljudi bi odmah imali mogućnost izvođenja prakse, tako da je to zaista, zaista hvale vrijedna ideja i nadam se, evo, kao što sam rekao, da će i ministarstvo prepoznati taj zahtjev i da će odobriti. Naravno, tu je problem i kadra koji bi trebao predavati, tu je i problem organizacije nastave, kao što sam rekao, izrade predmetnih kurikula i svega onoga što ide kao stvari. Tako je. To je malo proces koji će trajati, ali mislim da je realno očekivati da u nekakvom periodu od dvije godine, nadamo se da je to moguće realizirati i nadam se da će to kolege u umjetničkoj školi koji su ostali na čelu sa kolegom Slobodanom to i napraviti. Dobro, vratit ćemo se kratko na vaš, ne kratko, poprilično ćemo o tome razgovarati, vaš upravni odjel, ipak on obuhvaća jedan dosta širok ovako spektar različitih područja. Imamo tu, kao što sam rekla u uvodu, i obrazovanje, i šport, socijalna skrb, civilno društvo. Je li teško sve to pohvatati? Pa znate što, nije bilo lako. Zaista prvih mjeseci po dva, dok sve prođete, sve, ajmo tako reći, cikluse koji se odvijaju u jednom takvom velikom odjelu. Ne zaboravite, to je odjel koji je nešto malo manje od četvrtine proračuna grada Dubrovnika. Tako, zaista se radi o velikom odjelu. Zato ste se vi tu angažirali. Pa, toliko novca. To je, pa rekao sam, izazovi, jednostavno je izazovi. I ja to zaista volim. Osjećam se zadovoljno ukoliko ljudima mogu pomoći, ako ništa drugo, bar savjetom ili nekakvom uputom gdje bi možda trebali krenuti, na koji način, da tako kažem, zatražiti ostvarenje svojih prava. I evo, stvarno u tom smislu ponavljam, stojim svima na raspolaganju. Znam da me je teško dobiti na telefone zato što se ne volim javljati, nego iz jednostavnog razloga što
često imate protokolarne obveze. No, mi nismo imali problema, vi ste pristali doći u emisiju. To nije, nije, zaista nije. Ljudi u konačnici mogu, ako ništa drugo, mailom uvijek me dobiju. Ja zaista odmah, čim dobijem malo slobodnog vremena, odgovaram na sve te mailove i dogovaram sastanke sa svakim od njih. Nije mi problem odvojiti vrijeme. Sigurno vas dosta ljudi zapravo želi kontaktirati zbog nekih problema, jer evo, jest odjel je, odnosno upravni odjel je uistinu jedan od rijetkih koji niz godina pruža neke nove programe i sve to. Međutim, tu imate šport koji je vječito u nekakvoj negativnoj konotaciji zbog športske infrastrukture. E sad, jel imate kakvih vijesti što se događa? Po 10. travnja je potpisan ugovor o izradi strategije razvoja športa i sportske infrastrukture za grad Dubrovnik. Temeljem tog ugovora, tvrtka koja radi na njemu je dužna u periodu 120 dana dostaviti zgotovljen dokument. Radnih dana, samo da znamo računati kad ćemo zvati. Ne, sve skupa, dakle 10. kolovoza, ne radnih, nego dakle ukupno. Jeli, dakle, radi se o ukupnom broju dana, ne radnih dana, tako da zapravo do početka, negdje vam reći do sredine kolovoza, bi trebali imati zgotovljen dokument koji je raspodijeljen u nekoliko faza. Prva znači, faza je zapravo analiza. Znači, sve što trebate raditi, ili to je to? Tako je, analiza koja je već u dosta visokoj fazi, upravo zato jer je naš Dubrovački savez športova, koji je uključen u rad svih klubova i jako dobro pozna stanje infrastrukture, jako puno pomogao u ovoj početnoj fazi. Stoga bih evo ovom prilikom želio zahvaliti predsjedniku gospodinu Kapoviću i tajniku gospodinu Boškoviću, koji su zaista se maksimalno stavili na uslugu ljudima koji izrađuju strategiju, i to bi nam bilo puno, puno teže bez njihove pomoći. Dakle, to su vam sva ona tablični prikazi stanja i tako dalje. Nisu to samo prikazi, dakle, terena koje koriste klubove, to su dakle i tereni koji su, ajmo reći, u vlasništvu škola, dvorane. Znači, radit će se jedna sveobuhvatna analiza postojećeg stanja koja bi nam vrlo skoro trebala biti prezentirana. Dakle, i onda negdje već možete krenuti sa nečim konkretnim, znači nakon... Pa još uvijek ne, zato što još detektiramo, mislim, znamo svi kakvo je stanje, ne treba tu puno mudrijanja, svi znamo u kojem smo stanju trenutno, međutim, znate, treba ona riječ stručnjaka koja će potvrditi, reći to zaista jest tako. Nije dovoljno da mi svi iz svog nekakvog rakursa gledanja damo pregled postojeću situaciju. Kažem, ipak za ozbiljnu stvar i za jedan jasni pogled treba ipak riječ stručnjaka. Tu su zaista uključeni ljudi koji od formata, rekao bi tako, sa Kineziološkog fakulteta u Zagrebu, koji su dugi niz godina u radu i znaju o kakvim problemima ne samo grad Dubrovnik, nego i ostali gradovi i općine kakve probleme imaju. Mi smo im tu dali, da tako kažem, jasne smjernice, upravo pripremajući ovo sve što sam rekao, dakle, da je Dubrovački savez športova pripremio, davajući im još neke informacije u kom smjeru bi mi htjeli ići. Zaista očekujem da ćemo imati kvalitetan dokument koji će biti provediv. To je prije svega najbitnija stvar, jer dokument sam kao dokument koji nije provediv ne znači puno. Jeli? Da, zapravo čini se da je javnost postala dosta nestrpljiva, jer evo od, ako se ne varam, 2013. najavljuje se ta montažna dvorana. Tad se već govorilo za 3 mjeseca će se postaviti, to je kao najjeftinije brzo rješenje. Zatim se govorilo o novoj dvorani kompletno i nekako se sve to raspršilo u ovom nekom vremenu. E sad, kad se napravi ta strategija, za koliko onda možemo očekivati da bi se poboljšalo uistinu nešto od uvjeta ili same infrastrukture? Pa, vidjet ćemo. Ono što vam mogu garantirati, premda je nezahvalno govoriti o rokovima, znate da rokovi novi se samo o našim željama, nego o cijelom nizu detalja. Ono što je bilo prilike čuti, što je gradonačelnik nekoliko puta ponovio,
da je grad Dubrovnik spreman uložiti 100 milijuna kuna u sportsku infrastrukturu grada u ovom mandatnom razdoblju i svi smo na tragu te izjave i držimo stvarno da ćemo to i realizirati. Svi smo spremni na maksimalan angažman, već u ostalom i dosta napravljeno. Potpuno je razumljivo da su ljudi nestrpljivi i osobno, dakle, sam kao roditelj dječaka koji trenira nogomet i svakodnevno vidim u kakvim uvjetima ta djeca treniraju, u kojim uvjetima treniri rade i kako sve to skupa izgleda. I kad otiđete malo izvan Dubrovnika i onda vidite manje sredine koje imaju puno sređeniju situaciju, puno bolje uvjete, teško, boli zapravo čovjeka. Da zapravo grad pitamo jedan, kako je to moguće, tako bogati grad. Tako je, upravo to, da je jedan grad kao što je Dubrovnik biser, ne Jadrana, nego biser svijeta, ima takvu situaciju koja je zaista poražavajuća. Kad vidite zapravo da nam dolazi evropski judo kup i kad vidite ljude koji se s toliko žara pripremaju i dolaze iz 20, čini mi se, jedne zemlje, preko 200 natjecatelja, i uz najbolju želju, dakle, maksimalan angažman, zapravo vidite, ljudi su zapravo dovedeni do onih krajnjih gornjih granica. Stvarno ništa drugo nego se divit njima na svemu što su napravili i na njihovoj voli i upornosti, da premda imaju u teškim uvjetima, rade svakodnevno u razno raznim terminima koji su normalni i nenormalni, rekao bih. Stvarno je, mislim, za svaku pohvalu, njihov rad. Naravno, tu svakako mislim na, recimo, vaterpolski turnir Tomu Udovičić, preko 600 sudionika, djece. Sad nekako povucite paralelu, pa koliko je tu još roditelja, pa trenera, pa mislim, to su tisuće i tisuće dolazaka, noćenja u Dubrovniku i zaista sam mišljenja da moramo puno bolje to iskoristiti i u tom smislu, evo, vratio bih se na onu studiju, dakle, strategiju zapravo, gdje smo isto tako iskazali želju da ovakva nekakva događanja, kao što su, evo, ovi i još neki drugi koje nisam spomenuo, recimo Zlatni Orlando, ne znam, regate u veslanju ili recimo, ne znam, recimo teniski nekakav turnir, da se to nađe posebno u jednom kalendaru, kao posebna stavka unutar proračuna, gdje bi mogli financirati od svih ovih, dakle, rekao bi, boravišnih pristojbi, ne znam, i drugih načina, kako bi ljudima koji se bave u sportu i koji dovode velike silne posjetitelje u grad Dubrovnik i rade neizmjernu reklamu za grad i općenito za Hrvatsku, pomogli u organizaciji tako velikih turnira koji, usput rečeno, zaista hvale vrijedno. Dobro, to sam se često, u biti, govorila se kad je bila rasprava o proračunu za ovu godinu, pogotovo je gospodin Kristić na gradskom vijeću istaknuo kako se sve manje ulaže u sport. Zatim je i gospodin Raguš tu nešto spomenuo vezano za ulaganje u neke druge stvari. Očito je da tu treba malo više ulagati. U vašem resoru vidimo da se dosta novca daje, na primjer, udrugama i zbog toga se podiže dosta velika prašina. Vi ste rekli na sjednici gradskog vijeća da imate nadzor nad svim udrugama. Na koji način nadzirete kako se novci troši? Pa dakle, svaka udruga mora dostaviti izvješće utrošenim sredstvima za proteklu godinu. Tu su naravno i zakonski rokovi kojih se udruge moraju pridržavati. Dakle, u slučaju da se ustanovi nenamjensko trošenje sredstava, tada upravni odjel, dakle, ima ovlasti obustaviti daljnje financiranje takve udruge, čak što više tražiti povrat sredstava koja su bila dodijeljena i zapravo izreći zabranu u periodu od 2 godine, dakle, unutar kojih se ta udruga neće financirati iz gradskog proračuna. To je u pravilima, ali mislite da bi se to stvarno moglo dogoditi, da biste mogli nekome to zabraniti? Nije vas strah nekih posljedica, mali smo grad, pa kažu uvijek da to ne zgodi. Ali zakon je zakon i zakon se treba poštivati, jer nije problem ta neka udruga koja nije dostavila izvješće ili je dostavila izvješće u kojem je vidljivo da ona nenamjenski troši sredstva. Znači, onog trena kad vi odustanete od principa, zapravo više ne
ne možete kontrolirati situaciju, jer se dovodite u pitanje zašto bi jednoj udruzi odobrili i oprostili tako jedan prekršaj, a odnosno iz kojih razloga drugoj udruzi recimo ne biste to napravili. E, kako se ne bi zapravo doveli u takvu situaciju, ja zaista sam uvjeren da do takve situacije neće doći. Situacija je u zadnje dvije godine puno, puno bolja. Još uvijek može biti bolja i mi ćemo zaista u našem upravnom odjelu raditi na tome. Imali smo, dakle, i završena je revizija udruga, ustanovili smo određene slabosti u cjelokupnom procesu. Slabosti, nepravilnosti u načinu trošenja. Slabosti zapravo, slabosti u smislu provođenja određenih procesa i u tom smislu ćemo ići sa prijedlogom izmjena. Dakle, namjera je da, nije namjera zapravo da smanjimo iznos sredstava, nego da ta sredstva, da tako kažem, pravednije rasporedimo. Dakle, udruge moraju biti svjesne da su dužne pravdati ta sredstva, da to nisu sredstva bilo koga, nego građana ovog grada i da svi zapravo doprinosimo kako bi mogli upravo rade takvih udruga i podržati. I onda nešto iz toga naravno i dobiti. Naravno, to je zapravo najbitnija stvar. Što dobijamo kao rezultat cijele priče? Moram priznati da je bilo dosta jednostavno na vašoj web stranici naći način raspodjele novca udrugama. Pa rekli ste ta raspodjela da zna nekad biti ovako sporna. Pa spomenut ću samo jednu od udruga, neću je imenovati. Dobila je 168.000 kuna. Sad imamo zatim jedno obiteljsko savjetovalište, nije bitno, to nije neka promocija, rekla bih, i dobili su 15.000 kuna. Sad, vi naravno imate kriterije po kojima tako dajete novce. Ne možete spomenuti nekoliko samo kriterija, jer ovo je dosta veliki ovako nesrazmjer. Djeluje čudno. Dakle, imate, prije svega, imamo povjerenstvo koje procjenjuje sve te pristigle prijave. Dakle, i povjerenstvo je to koje prije svega provjerava formalne uvjete, a nakon toga imate povjerenstvo koje vam provjerava, dakle, sam projekt, odnosno vrednuje ga. I činjenica da je odluka povjerenstva završna. Dakle, sad kad me evo pitate za ove situacije, moram biti iskren da nisam bio niti u jednoj od njih uključen. Ali niti ja kao pročelnik jesam član povjerenstva. Dakle, ne odlučujete vi koliko kome ide. Tako je, ne odlučujemo, ali imam kriterij, znači tablično se točno određena stavka nosi toliko i toliko bodova, ova druga nosi toliko i toliko i kad sve zapravo zbrojite imate ukupan pregled svih bodova i temeljem tih bodova zapravo se radi privremena rang lista i nakon toga onda ide ova konačna rang lista. Ono što bih ja svakako htio promijeniti jest da imamo jedno povjerenstvo koje će biti na razini grada, ne na razini odjela, nego povjerenstvo koje će provjeravati formalne uvjete. Dakle, znate da je problem s udrugama, s njihovim registracijama, recimo u registru neprofitnih organizacija i tako dalje. To su sve stavke koje se prije, dakle, samog procjenjivanja projekta moraju provjeriti. I dakle, u trenutku kad udruga nije upisana u registar neprofitnih udruga, mi ne možemo niti jednoj udruzi isplatiti ta sredstva. Dobro, to je početno. Dakle, imaju li sve potrebne dokumente koji su zatraženi u javnom pozivu. Ukoliko nemaju, znači oni praktički se isključuju iz daljnjeg postupka jer nemaju formalne uvjete. Nakon toga, kao što sam rekao, dolazi provjera projekata, ocjenjivanje projekata i tu ćemo imati promjene, tako da ja očekujem da do mjeseca srpnja zapravo na gradsko vijeće bude upućena nova odluka o financiranju udruga. Namjera nam je, evo recimo kad govorim o udrugama za osobe s invaliditetom, da financiranje produžimo na period od 3 godine, što bi udrugama pogotovo u ovom aspektu jako puno pomoglo, iz razloga što onda one ne bi trebale svake godine raditi nove prijave. Tako je, iste su, znamo, mi ćemo jasno definirati naše prioritete
i mi ćemo sukladno tim prioritetima i financirati. Dakle, tu prije svega mislimo na udruge za osobe sa invaliditetom, zato što to njima daje određenu sigurnost. Dakle, i onda su oni mirni za sljedeći period od 3 godine. Tu svakako mislimo uključiti i evo ja se nadam da ćemo i to uspjeti do mjeseca srpnja riješiti, dakle da im osiguramo besplatnu pravnu pomoć. Dakle, da svi koji su u potrebi, koji iz razno raznih razloga nisu u mogućnosti platiti nekakvu pravnu informaciju ili nekakav savjet, da ćemo im osigurati to, i to je već išlo sad u prijedlogu rebalansa, dakle, da im osiguramo pravnika koji će im moći dati savjet, pomoć, uputiti, sastaviti nekakav dopis prema javnim tijelima i tome slično, i na taj način olakšati ovaj prvi... To bi svakako značilo jer je dosta skupo. Tako je, to je. A i vidimo da ljudi često nemaju pravu informaciju o tome koja su njihova prava. I onda upravo zbog činjenice da ne mogu financirati odlazak kod odvjetnika i često odustaju od realizacije svojih prava. To naravno nam nije namjera. Nama je namjera da dođemo do svakog onog koji je u potrebi i da mu olakšamo i onako teške dane. Druga stvar, ićemo na realizaciju računovodstvenog servisa koji će biti na usluzi svim udrugama. Morate biti svjesni da mi sad kroz ove programe koje udruge prijavljuju uvijek jedan određeni postotak ide, a nazovimo to kao hladni pogon, to možda ne bi smjeli tako zvati, ali je to možda najlakši način da vam objasnim, i ta sredstva sad ne bi dodjeljivali udrugama, nego bi dakle zapravo raspisali jedan javni poziv gdje bi zatražili ponude recimo nekakvih računovodstvenih servisa i sklopili bi onda ugovor s jednim računovodstvenim servisom koji bi onda pratio financijsko poslovanje tih udruga. I još jedna ideja tu na tragu, a to je da zapravo udruge mladih i za mlade, da na neki način njima u javnim pozivima koji budu objavljeni na stranicama našeg odjela, da pravo kao uvjet da bi ostvarili određena sredstva, postavimo dakle suradnju sa recimo udrugama za osobe sa invaliditetom. Što zapravo onda imamo idealan prikaz suradnje civilnog društva, imamo zastupljeno volontiranje, najbolji način da zapravo mladi vrate, da tako kažem, ovoj zajednici i ljudima koji su u potrebi, i to je zapravo ono što bi htjeli, da svi ti, ajmo reći, sektori unutar recimo i ovog programa za mlade i unutar programa za naše stare i nemoćne i osobe s invaliditetom, zapravo to povežemo i da oni što više surađuju, to je zapravo cilj. Dakle, da. Ne volim ostaviti nikako politiku za kraj, ali evo na kraju ćemo ipak morati. Moramo spomenuti tu HRAST, pokret za uspješnu Hrvatsku. Član ste te stranke i mislite li da će to utjecati na vaš rad u upravnom odjelu? Pa, svaka stvar, pa tako i članstvo u određenoj stranci utječe na čovjeka. Ne možete bez tog utjecaja, htjeli mi to priznati ili ne. Ja sam u političke vode krenuo negdje sredinom 2013. tu negdje u prvoj polovici 2013. Osjetio sam potrebu, smatrao sam da upravo HRAST stranka koja oslikava se ono kako ja vidim, kako razmišljam, na koji način. Stavaju ekstremno desno, biste li se vi slažili? Ne bi ja rekao da to je ekstremno desno, jer ako malo bolje pogledate, vidjet ćete zapravo da mi nigdje nikad nikoga nismo vrijeđali, dapače, uvijek smo bili afirmativni u našim zahtjevima i maksimalno uvažavajući svakoga, ali smatramo da je presudno važno za boljitak Hrvatske, zapravo da sve ono što hrvatski narod definira kao hrvatski narod na ovim prostorima već stoljećima i stoljećima, da mi moramo i braniti. U protivnom zapravo
moglo bi se dogoditi ono što mislim da niko ne bi htio, da ćemo izgubiti naš nacionalni identitet i da slažete na kraju... Slažete se sa inicijativom U ime obitelji onda? Vezano za... Vezano za obitelj, recimo ono što spada u obitelj. Naravno, mislite svakako, na te tradicionalne vrijednosti? To je i postulat našeg programa stranke. Dakle, obitelj vam je centar svega. Dakle, uspješno društvo jedino može funkcionirati ukoliko imate funkcionalnu obitelj. Evo, možemo se vratiti na školu, vidjet ćete koliko je u porastu zapravo djece sa poteškoćama, koje su jasno prouzročene nekakvim poteškoćama pri rođenju ili nekakvim drugim događajima, ali isto tako i zbog socijalnih uvjeta, dakle i zbog same atmosfere unutar obitelji. Dakle, i to dijete ne može normalno funkcionirati u trenutku kad obitelj ne funkcionira normalno. Dakle, to je nužno. Da bismo imali uspješno društvo, moramo imati zdravu obitelj koja je nukleus, ona zapravo drži cijelo društvo, drži sve na okupu. Znate, same kad djeca, kad roditelji su ti koji vode računa o svakom djetetu i dok god oni vode računa o tom djetetu, to dijete će biti uspješno i zbrinuto i mislim sve ono što zapravo svako dijete i treba imati, ima pravo na to. Nažalost, danas smo svjedoci da često u ranoj dobi djeca na najteži način osjete one grube strane života i jadni ni krivi ni dužni zapravo se suočavaju sa vrlo teškim situacijama često i vrlo... Za njihovu dob svakako jako teškim. Tako je. Mislite li onda da recimo jedna zdrava obitelj mogu biti dvije majke koje odgajaju dijete ili dva oca? Naša stranka jasno zastupa, dakle, obitelj je zajednica muškarca i žene, odnosno djece. Dakle, to je ono što mi mislimo da možemo zvati obitelji. Druge oblike nekakvih zajednica zovemo istospolne zajednice, to nisu obitelji. Obitelj je, dakle, zajednica muškarca i žene zajedno sa djecom i to je ono što mi u našem programu imamo, a u potpunosti uvažavajući i pravo na drugčije i drugačiji odabir, to nikome ne osporavamo, ali smatramo da, dakle, kao što je i bilo, da je brak zapravo zajednica muškarca i žene. Dobro, rekli ste, moramo završiti sa nečim vedrim, da ne završimo sa ovim nekakvim tmurnim temama. Rekli ste da vam sin trenira nogomet, vi ste glazbenik i profesor, pratite nogomet, pratit ćete svjetsko prvenstvo? To da, naravno, ja sam veliki ljubitelj nogometa i kad god zapravo imam slobodnog vremena, pratim. I utakmice, svjetsko prvenstvo koliko bude u mogućnosti obzirom na druge obveze, ali evo, čim uhvatim malo slobodnog vremena, vrlo rado ću pogledati. Svakako će vas sin primorati da gledate svaku. Pa ne treba me primorati, nas dvojica volimo skupa gledati, to je baš lijepo. Zajednički komentirati nekakve poteze, akcije i tako. Bez psovki, naravno. Naravno, nema psovki. Hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vam. Poštovani gledatelji, hvala vama na pažnji, svakako ostanite i dalje uz program Dubrovačke televizije.